Otkrivaju skrivene talente subotom ujutro. A sutra je Cvjetnica, ulazak u uvod u veliki tjedan, kršćani diljem svijeta posvetit će maslinove grančice kako bi obilježili ulazak Isusa u Jeruzalem. Mnogi će se posvetiti također i uređenju doma, kako bi ti uskršnji aranžmani ili uređenje doma bilo originalno i kreativno i potpuno drukčije. Mi smo doveli Svjetlanu Todorović, majstoricu kad su cvjetni aranžmani u pitanju. Svjetlana, dobro mi došla, kao i uvijek tu su nekakve instalacije. Nisi maslinove grančice uzela kao inspiraciju ovaj put, već neko drugo drvo? Da, uzela sam u stvari brezu kao inspiraciju i brezova šuma mi je, znači, inače breza kao drvo meni čarobno, prekrasno izgleda, onako elegantno i ta bijela kora uvijek je nekako inspirativna, tako da ovaj put inspiracija breza. Dobro, ovo ideš u šumu pa sama nađeš ove male? Ma dali smo nekome da nabere. Dala si, dobro, imaš pomoćnike. Da. I da nam to fino nareže i znači te nekakve deblje i tanje grančice i onda smo to sve fino lijepili, to ćemo pokazati kako ćemo raditi. Znači, ovo je znači već kreirano jer bih puno vremena oduzela, to je baš jedan proces. Znači svaku od tih grančica kad se izreže može se izbušiti pa onda možemo staviti epruveticu unutra. A epruvetice su zašto? Zato što ćemo staviti cvijeće neko. Na kraju cvijeće, da na kraju ide cvijeće, da bi dobilo kolorita malo i da bi jednostavno oplemenili čitavu tu kompoziciju, onda ćemo staviti cvijeće. Malo si netipično cvijeće izabrala. Pa netipične su boje. Netipične su boje možda za ovaj uskršnji period. To su nekakve ljubičasta vinska boja, roza i nekakva, recimo, puder roza boja na granici lila. Što, recimo, baš nije karakteristično toliko za Uskrs. Ali dobro, karakteristično je nekako za proljeće. U osnovu je ovo posvećivanje maslinove grančice, jedan stari poganski običaj koji se nalazi zapravo, kad zapravo se radi u početku proljeća, žetve označavao i tako dalje. Tako je, da. Mi ćemo te grančice naći na ovoj drugoj instalaciji. Na šumu? Na šumici, u šumici, tako je, da. Znači, ovu ćemo kreirati instalaciju tako što ćemo lijepiti sve te grančice jedne do druge. Čekaj da ja uzmem malo da ja nešto radim. Možeš. Dobro, vidim, tu imaš i pisanice. Da, i pisanice, to ćemo, i njih ćemo isto instalirati u ovu kompoziciju, ali ove će se objesiti tamo, znači njih smo već instalirali na ovu žičicu. Zalijepili, progurali kroz malu rupicu gdje je to jaje ispuhano i onda kasnije smo ih jednostavno našpricali. Hoću to sad? Ne, to ćemo poslije. To ćemo kasnije vidjeti, samo smo zanimali kako izgledaju. Ove su krasne koje su obučene u pjesak. A ovo je s pjeskom. Ali mi nećemo s pjeskom, mi ćemo s ljuskicama. Mi ćemo sa ljuskicama napraviti. To ćemo kasnije pokazati i sad ćemo se ipak vratiti jednom tradicionalnim aranžmanima ili nekakvim starim običajima i to onim iz Dubrovnika. Pletenje poma. Gledate emisiju subotom ujutro dok mi radimo uskršnji aranžman koji će uskoro biti gotov. Idemo do studija u Bogoviću jer Martina Valiđić zna što sve nikako ne smijete propustiti sljedeći tjedan. Radimo pisanice i ove naše cvjetne aranžmane. Svjetlana, kako tebi ovako zapravo ove pisanice uspiju dobro izgledati? Što je ovo na njima, pjesak ili? Pjesak je onako kompozicijski, baš ta fina siva boja pjeska odgovara. Znači, vrlo jednostavno. Ovdje ću vam ja samo pokazati sad kako se to može raditi sa ovim ljuskicama koje smo otpisali. A to su mala ona bila? Da, mala prepeliće jaja koje smo, zbog dinamike boja smo uzeli njih, znači vi možete obično kokošje jaja uzeti. Dobro, i to se smrvi, pospreja se lako. Znači, običan lak za kosu. Malo se pospreja i može se, malo proces traje, nekoliko puta možete tako preći sa ljuskicama. Nevjerojatno. Znači one se lijepo zalijepe, super, i malo onda čekate da se to posuši i tako vrtimo u krugu da ispunimo cijelo jaje. A ista stvar je isto, znači na isti način se može napraviti i ova priča sa pjeskom. Malo traje, ali isplati se trud. U svakom slučaju se isplati. Gledajte kako na našoj šumi to predivno izgledaju ove pisanice. Svjetlana, dovršit ćemo još ove naše aranžmane. Idemo sad u Dugo Selo. Tamo se danas umjesto maslinove grančice blagoslivljaju motori. Na cjelodnevnom druženju bila je Tomislava Gudelj.
Spomenula si inspiraciju, Svjetlana je stvarno se dala u svom inspirativnom momentu. Ovaj aranžman skoro je gotovno, pričekat ćemo još malo kako biste ga vidjeli kako na kraju treba izgledati. Priprema za sljedeću subotu, jedan zanimljivi uskršnji kolač, ali zapravo više kreaciju, nešto slično ovako ovome što je Svjetlana ovdje napravila. Svjetlana, mučim se ovdje s ovim lakom. Dakle, ovo moja pisanica nikad ne ispadne kao ove tvoje uredne. Dobro, jasno mi je, ti si talentirana, nadarena, baviš se time, ali možemo li mi doma ovako nešto napraviti? Misliš da svatko može? Može. U principu zato sam i izabrala te elemente i taj materijal, jer svatko od nas može to zalijepiti, izrezati i u principu tu instalaciju može koristiti kroz cijelu godinu. Ona samo se svjetni materijali prema inspiraciji, prema sezoni se može mijenjati cvijeće. Važno nabaviti je pruvetice, imati ovako nekako granje koje onda se spaja. Ili eventualno mogu se staviti neke male vazice između, znači samo se ostavi međuprostor slobodan gdje se instalira ta nekakva mala vaza ili nekoliko manjih vazica koje se može postaviti cvjetna priča. Kako napraviti ovakve pisanice, to smo vas već podučili. Što radiš sada? Vijenac ipak od maslinovih grančica? Da, napravit ćemo. Pokazat ćemo kako ćemo napraviti ovako mali nonšalantni vjenčić koji je instaliran već na ovu... Dakle, maslinova grančica, žica? Žica je obična, znači obična paljena žica. Na nju ću oplesti ja to. Jednostavno ću povezati grančice, male grančice i sjeckane grančice maslinovog lišća i grana i povezati možete s koncem ili eventualno sa... Samo listiće si uzela. Znači, listiće, da, nisam uopće isjekla sam granu. Tako da to sve fino možemo kreirati i kreirati da se može saviti i kreirati ta nekakva kružna forma. Ostavit ćemo te još da malo radiš. Idemo do našeg studija u Bogovićevoj. Pri kraju smo emisije Vrijeme za glazbu. Sve blagdane u jedan. Osvijetlili smo ovo naše uskršnje drce kao da je Božić. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od subotom ujutro. Budite s nama i sljedeće subote. Doviđenja.